Vezena torbica. Šimo Ešić. Moja kuća. Moja kuća na dva sprata, a dva sprata ko dva brata. Oba duga i široka, u svakoga po tri oka. Po tri oka i vratanca baš su kao dva blizanca. Razlika je vrlo mala, u moj džep bi cijela stala. Prvi ima podrum, rov, drugi ima kapu, krov. Prvi tu na zemlji stoji, drugi zvijezde nebom broji. Tako živi moja kuća od svanuća do svanuća.